i da gradom heroja vladaju oni koji trebaju, a to su oni mladi obrazovani kadrovi koje ste vi iz HDZ-a i mi iz HSP-a ponudili tim građanima kako i zaslužuju. Dakle, drugi cilj je onaj, a to je da nam dolaze predsjednički izbori. Ja dugo vremena govorim da dolazi vrijeme i zaista dijelim oduševljenje naše predsjednice koja je rekla u javnosti za TV kamere da je došlo vrijeme da će Kolinda Grabar-Kitarović smijeniti onu kuhanu pileću nogicu sa Pantovčaka. Kukuriku vlast za njega je prošlost. Karamarkovi koalicijski partneri znaju što im je činiti. Smijenuti aktualnu, nesposobnu, antihrvatsku i antikršćansku vlast Zorana Milanovića. Ili još... I HDZ-ovi saveznici koji će se boriti za predsjednicu na Pantovčaku imaju plan. Da je došlo vrijeme da će Kolinda Grabar-Kitarović smijeniti onu kuhanu pileću nogicu sa Pantovčaka. Osim završne izborne utakmice za Vukovar, stranka se s partnerima priprema za predsjedničke izbore. Zaista dijelim oduševljenje naše predsjednice koja je rekla u javnosti za TV kamere da je došlo vrijeme da će Kolinda Grabar-Kitarović smijeniti onu kuhanu pileću nogicu sa Pantovčaka. A nešto drukčiji stil iščitava se iz redova HDZ-ovih koalicijskih partnera. Došlo vrijeme da će Kolinda Grabar-Kitarović smijeniti onu kuhanu pileću nogicu sa Pantovčaka.